Ovaj čovjek što dolazi večeras kod mene, to je Bog na zemlji. Nasmijem se živim, šta te košta? Dokad on ostaje? Dokad treba. Ako tata proda zemlju, kupit će nam stan u Zagrebu i možemo svi otići. On je došao ovdje rad posao, ne gleda tebe kako se prelimažeš. Ne gleda ga tako, izgleda kao da si zaljubljena. Dovučem ovu. Jednako ćeš obožeti tata kože. Dovučim, sve će biti bolje. Ako dobije pare, samo će biti gori. I've never been in love. How could you be? To i ti želiš. Gledala sam te s njim, vidi se. A on zaboravi na nas onaj moment kad uđe u avion. Zaslužuješ bolje. Sad kad on ode, zatorću te u podrum, neš više vidi svijetu dan. Pretjeruješ ga uvijek. A što bi ti, a? Hoćeš na sve zaključati u kuću. I know what's best for my daughter. Ni mama te ne ponosi, svi te mrze! Smiri se.